Ogulin je mjesto u središnjoj Hrvatskoj. Nalazi se između Nacionalnog parka Plitvička jezera, šumovitog Gorskog kotara i Sjevernog Jadrana. Samo mjesto nalazi se u kotlini kojom protječu dvije rijeke, Dobra i Zagorska Mrežnica. Danas smo u Hreljinu Ogulinskom, došli smo vam pokazati Crnu kuću. Dobar dan Ljiljana, dobar dan Saša. Dobar dan, dobrodošli. Hvala, još bolje vas našla u prekrasnom kraju, u Ogulinu. Zašto baš vaša kuća u Ogulinu? Pa Ogulin je dovoljno blizu i dovoljno daleko od Zagreba. Dovoljno blizu da se dođe, a dovoljno daleko da zapravo čovjek pobjegne od stresa, grada, gužve i svega u ovu božanstvenu prirodu. Božanstvena zelena priroda, prekrasan pogled na Klek i jedna netipična crna kuća usred svega toga. Zašto baš tako? Željeli smo da se na najbolji mogući način ova krasna priroda i boje iz nje stope sa našom kućom, da boje uđu u kuću. Kuću smo tražili otprilike 10 minuta. Nećete vjerovati, ali mislim da je bilo tako. Onog trena kad smo se odlučili, a to je bilo isto tako na brzinu, smo otvorili internet i prva stvar koju smo vidjeli je bilo stara kuća na ovom mjestu. I mi smo rekli to je to. Stara kuća, odnosno Brunara, bila je kvadratura neke 4x4, znači 60 metara kvadratna, bila je prizemna građevina. Nova kuća je 60 metara kvadratni tlocrtne površine, odnosno 7x9 je gabarit kuće i u principu sastoji se od podrumske etaže, prizemlja i mezanina, odnosno galerija. Zašto baš crna kuća, to me svi pitaju. Crna boja, odnosno tamni tonovi se puno češće pojavljaju u prirodu nego bijela boja. Bijeli tonova gotovo u prirodi da i nema. I kako smo pokušali sa kućom se što više uklopiti u prirodu, to nam se činio nekako iskreni i izvorni odgovor na ono što smo htjeli postići. Zapravo je sve počelo sa orahom ovdje, jer je bio prekrasan ovaj orah isti, ali puno veći. To stablo oraha je postojalo prije same kuće i one činilo neki savršeni hlad po ljeti, ispod toga se uživalo, gledalo, promatralo okolina i s vremenom su investitori oko tog oraha izgradili terasu. Mi smo stalno dolazili ispod sjediti i uživali i onda smo rekli ajmo nekakvu terasu napraviti. Da možemo sjediti lijepo, da ne propadamo u zemlju i napravili smo terasu i onda smo shvatili da imamo prekrasan orah, prekrasnu terasu i vrta, da nemamo kuću. Kad sam ja pristupio projektiranju kuće, taj orah je dalje vodio vrlo bitnu ulogu, jer odnos kuće spram te terase je trebao biti vrlo prirodan. Jedini zahtjevi koji sam imao na početku od samih investitora, kada sam pristupio projektiranju kuće, su bili da se sačuvaju pogledi na okolinu, posebice na ovu planinu Klek. Što se tiče same gradnje kuće, cijela kuća je napravljena od itonga, odnosno porobetona, što je znatno ubrzalo gradnju na ovoj lokaciji. Samo su temelji i podrumske etaže su rađeni od betona. Krovište je također rađeno od porobetona. Sama obloga izvana, znači fasada, rađena je od dasaka sibirskog kariša, odnosno nehoblanih dasaka sibirskog kariša, koje su slagane na utor i pero. I onda su premazane sa bojom na bazi drvnog katrana, koja je zapravo istovremeno i insekticid i štiti drvo, daje mu garanciju do 20 godina. Vrt se radio postepeno. Gledali smo ovo okruženje prekrasno, ovu prirodu i pokušavali smo u skladu sa tom prirodom napraviti tako lijep vrt. Birali smo biljne vrste koje će izgledati prirodno, koje će biti otporne. Koristili smo ukrasne trave, ukrasno grmlje i slagali smo nekakve cjeline koje nalikuje prirodnim, nekakvim prirodnoj vegetaciji. U principu smo kombinirali sadnice nekakvog trajnog bilja koje bi prvo narasle, recimo te trajnice kao ukrasne trave, one
su trebale narasti brzo i stvoriti neki odmah efekt vidljivi, dok drveće i grmlje je sađeno u principu sa željom da se kroz određeni broj godina razvije nekako veliko drveće koje će ovdje stvoriti, ajmo reći, šumu. Nalazimo se u kuhinji Crne kuće. Ljiljana, je li ovo u stvari središnje mjesto oko kojeg se okupljate kada vam dođu prijatelji? Pa okupljamo se tu i kad ne dođu prijatelji, kad smo mi tu. Dakle, ovo je mjesto gdje se uvijek dobro kuha, dobro papa i uživa. U stvari, nalazimo se pored otoka, odnosno šanka, koji je iz ljevenog betona. Da, armirani beton koji je prevučen zapravo beton dekorativom. Mm-hmm. Postoji i anegdota u stvari oko stvaranja, nastanka. Da, točno. Kad se kuća gradila, mi smo došli posjetiti, pogledat naravno, i onda je bilo ovo tek izbetonirano i pod nije bio podignut i ja sam ušla unutra i pala u očaj jer mi je taj šank došao otprilike do ovdje i bila sam izvan sebe kako ću kuhati unutra, međutim naravno kad je sve došlo na svoje mjesto, onda je oduševljenje nastupilo. Saša, mi smo u spavačoj sobi, mislim, nema ormara, da. Nije klasična spavača soba. Da, ovdje je malo mjesta, ali dovoljno mjesta, malo stvari i malo boja. Onako minimalizam u totalu. Minimalizam u totalu, da. U stvari odražava duh cijele kuće, ali možda se minimalizam i najviše vidi ovdje. Točno. Evo primjer su ovi kasli koje smo za jednu priliku dali izrezati iz drveta. Provizorno rješenje, prvobitno, međutim ostalo je trajno jer nam se svidjelo jako. Što se tiče temperature, ne vidim ni grijača tijela. Ne, ovdje je ono fizika. Dakle, kad naložimo naš kamin, onda se taj topli zrak digne gore i ovdje je izrazito toplo. Toplina najbolje traje. Ideja same kuće bila jedan kompaktni, posjećan kompaktni i monolitni volumen. Razmišljali smo od početka kako u trenutku kada se ona zatvori, da bude zapravo jednolična u svom izgledu. Tako da smo odlučili sami raditi škure. A ono što je meni bilo interesantno da u principu kako tijekom dana cijelo vrijeme gledamo iz kuće van i živimo u tim pogledima, da u trenutku kada se ona zatvori, da zapravo ljudi iz okoline nju vide na neki način. Iz tog razloga sam se odlučio na proreze za škurama koji isijavaju, kako da kažem, svjetlost iznutra kroz njih. Jako je teško reći što je ovdje najdraže mjesto. Zapravo je svaki prostor gdje sjednete vam je taj tren najdraže mjesto. Ujutro čekat sunce tamo kad izlazi pred kućom je ujutro najdraže mjesto. Doći ovdje je opet najdraže mjesto. Mislim, tako da teško je odrediti, ali u principu jako volimo ovdje sjediti i guštati. U kući, znači na prozoru, na jastuku, pogledati prema Kleku, uz čašu stvarno dobroga vina, mislim da je to najbolje mjesto. Što se tiče same pozicije kuće i ovog komada zemlje je prekrasno jer smo u principu izolirani od susjeda, a opet nismo u potpunosti izolirani. Vidimo ih, a ne čujemo se i ne družimo se previše, nismo preblizu. Ali puno više od susjeda naših okolo, zapravo imamo susjede koji nam dolaze iz šume, a to su i srne, jeleni, lisice, ježevi. Navodno i medo prođe tu i tamo kad ide pit vodu, što mi ne znamo, to je ono u nekako doba noći, ujutra. Ovdje imamo prigode ljeti jesti jako fine kupine. Ovo je kraj inače gdje kupine rastu jako velike, jako slatke, jako sočne. A ima tu i ima proizvoda tipa domaćih rakija, šljivovica, rakija od kruške, rakija od jabuke. Dakle, sve to skupa može se naći ovdje kod nas u našoj smočnici. Što se tiče zapravo dolazaka ovdje, sad nam je to bijeg od grada, od posla, od stresa, od svega, jer ovdje je stvarno ono, čovjek se ono, napuni baterije preko vikenda. Mi se često šalimo da ćemo zapravo se preseliti ovdje, da ćemo za vikend odlaziti u grad, što nije baš točno, ali sasvim sigurno kad jednog dana nam dozvoli vrijeme, boravit ćemo puno više ovdje.
To je bilo to. Pokazali smo vam crnu kuću. Hvala vlasnicima, hvala Ljiljani i Saši. Vas pozivamo da nam se pridružite i sljedeći put jer ćemo vam pokazati najljepše kuće Hrvatske. Bok!